Knjižica U zagrljaju ljubavi Dominikanca fra Zvonka Đankića predstavljena je u knjižnici Hijacint Bošković, Dominikanskog samostana Kraljice Svete Krunice u Zagrebu. Riječ je o zbirci misli i meditacija u kojoj se autor divi čovjeku, Bogu, ljubavi, prirodi i svemu stvorenome. U zagrljaju ljubavi naslov je s razlogom. Često riječima ne možemo dokučiti sve, možemo reći, ali ne možemo u potpunosti reći što mislimo. Taj zagrljaj uvijek je nešto korak prema čovjeku, korak u kojem mi pokazujemo svoj jedan intimni, bliži odnos prema čovjeku. To ne znači samo nekoga zagrliti, nego učiniti neko dobro djelo, pomoći, oprostiti, podijeliti radost i žalost drugima. Ja se uvijek divim. Divim se ljudima koje susrećem prirodi, moru. Dakle, ljubav je u počelu svega i dakle, to je ta probuđenost. Kad osjetite nešto u sebi, onda to pretačete u misli. One nastaju vrlo brzo jer je to, da se tako izrazim, skuhano unutrini. Skuhano je u duši i ono što je skuhano u duši vrlo brzo prelazi na papir i ono se realizira i šalje dalje. Među nazočnima bila je i ministrica Nina Obuljen-Koržinek, koja ovaj događaj smatra rijetkom i lijepom prilikom, gdje se jedan redovnik u svojoj knjizi na jednostavan i topao način obraća širem čitateljskom krugu. Kad uzmete knjigu nekoga koja je redovnik, očekujete u prvom redu promišljanja o ljubavi prema Bogu, on zapravo nudi svoje razmišljanje o ljubavi i prema čovjeku i prema prirodi i prema nekim gradovima i prema nekim piscima, autorima. Ukratko, zapravo ne znate li on kroz ljubav prema Bogu dolazi prema ljubavi, prema svemu onome o čemu piše u knjizi ili obrnuto, je li zapravo nas upućuje kako ljubeći i ljude oko sebe i prirodu i različite svoje doživljaje svijeta, zapravo dolazimo do ljubavi prema Bogu. Dominikanac fra Domagoj Augustin Polančak, urednik knjige, istaknuo je kako je fra Zvonko krenuo ususret o tajstvima vjere i veličanstvenim pojavama prirode, ali i naizgled običnim i neprimjetnim stvarima, ljudima i događajima. Umijeće pogleda i života, smatra urednik, sastoji se upravo u tome. Prepoznati ljepotu koja nas okružuje u malim stvarima, što produbljuju našu svakodnevnicu. Ova književna večer bila je karitativne naravi, a svi prihodi usmjereni su župnom Caritasu u Dominikanskoj župi na Peščenici te njezinim nesebičnim volonterima. Ovaj zagrljaj ljubavi želi u ovo adventsko vrijeme, predbožićno vrijeme, zagrliti sve te ljude koji su u potrebi na različitim razinama, od svih onih potreba koje jedna obitelj prolazi, odnosno pomoći i učenicima koji trebaju instrukcije, koji trebaju odjeću, koji trebaju proslaviti svoje rođendane, sakramente i sve ono što prolazi jedna obitelj tijekom svoga života. I ovaj zagrljaj ima tu poruku zagrliti one koje nitko ne grli. Ovo je samo jedan mali korak da i ja nekoga zagrlim. Na kraju večeri autor je zahvalio svima, a posebno onima koji su sudjelovali u objavljivanju i predstavljanju ove knjižice. Književnu večer svojim je glazbenim nastupom oplemenio riječki violončelist Vid Veljak.